Poštovani gledatelji, dobra večer. Pratite vijesti Mreže TV Zagreb. Prije 28 godina na današnji je dan održana sjednica triju saborskih vijeća Hrvatskog parlamenta. Tok je dana 1991. godine završena faza okončanja postupka razdruživanja Hrvatske u nekadašnjoj Jugoslavenskoj federaciji. Ovaj se dan obilježava kao dan neovisnosti u čijem povodu je državni vrh zajedno sa čelnikom Zagreba tradicionalno na Mirogoju položio vijence. No hoće li tradicija uskoro biti prekinuta? Postoje špekulacije da bi ovaj praznik uskoro mogao postati samo spomendan. 8. listopada 1991. godine Hrvatska je završila sve postupke razdruživanja iz nekadašnje Jugoslavenske federacije. Ovaj se dan u Hrvatskoj slavi kao Dan neovisnosti. Taj dan proglašen je neradnim, a tradicionalno državni vrh, odnosno premijer Andrej Plenković sa suradnicima i čelni čovjek Zagreba Milan Bandić sa suradnicima na zagrebačkom groblju Mirogoj polažu vijence. Koliko je ovaj dan važan za Hrvatsku i hrvatsku povijest, istaknuo je jedan od tvoraca Hrvatskog ustava. 8. listopada 1991. godine je jedan u nizu prevažnih povijesnih događaja u cjelokupnoj hrvatskoj povijesti. Taj dan je Hrvatska, Hrvatski sabor, hrvatski narod konačno se skinio sasvim sa jarma jugoslavenskih okova i konačno definitivno i neopozivo krenio putem pune državne neovisnosti i samostalnosti. Na taj datum s hrvatskog je naroda skinut jedan teški kamen koga je neprekidno gurao u ponor, istaknuo je Šeks. No postoje medijski navodi o tome kako bi ovo mogao biti posljednji dan neovisnosti koji slavimo. Ne bi to spekulirao, međutim u bilo koje varijaciji 8. listopada će ostati zabilježen i bit će verificiran kao jedan od kamena miđaša Hrvatske slobode i nezavisnosti. No uz to postoje i nagađanja o novom prazniku, Danu sjećanja na vukovarske žrtve. Ne, ništa ne želim komentirati. To je još sve u fazi zrijenja. Hoće li i koji će dani ostati zabilježeni kao ključni u hrvatskoj povijesti, tek ćemo vidjeti. No jedno je sigurno, hrvatski će ih narod sigurno dobro spojiti i uživati u produženim vikendima. Krapinsko-zagorska županija u Krapini je organizirala središnje županijsko obilježavanje Dana neovisnosti i Dana branitelja ove županije. Tim povodom je u maloj dvorani Pučkog otvorenog učilišta održan prijem za braniteljske udruge koje djeluju na području Krapinsko-zagorske županije. Nakon prijema položeni su vijenci kod središnje križa na gradskom groblju u Krapini. U Krapinsko-zagorskoj županiji se uz Dan neovisnosti slavi Dan branitelja Krapinsko-zagorske županije koji su tog dana krenuli na ratište u Karlovac. Posebno se zahvaljujem i ističem doprinos Zagoraca u Domovinskom ratu od prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana koji je bio zapovjednik oružanih snaga, vrhovni zapovjednik oružanih snaga Republike Hrvatske, do 11.500 zagorskih branitelja. Zagorci su se odazvali na mobilizaciju, iako su mnogi bili goloruki, odnosno bez oružja, ali i bez ostale opreme. U Zagorskoj brigadi, dakle 103. tada je bilo tek svaki peti vojnik ima pušku, a svaki treći ima koliko toliko vojnu odoru. U stvaranju i obrane Hrvatske policija bila nezaobilazni čimbenik i prva organizirana snaga. U svemu tome sudjelovali su i naši policajci iz policijske uprave Krapinsko-zagorske i odmah moram reći da u Domovinskom ratu stradalo je njih šestorica. Iako je Dan branitelja Krapinsko-zagorske županije vezan uz prvi organizirani odlazak na ratište 103. zagorske brigade, zagorski ratnici su već diljem Hrvatske branili domovinu. Da ne kažem, znači dolje oko Zadra i sve, gdje god je bilo, Zagorci su bili na svim tim terenima. Ne? Moram isto tako istaknuti da ne postoji ratište u Republici Hrvatskoj u kojem nije bilo Zagoraca. Zagorci su dali veliki doprinos i obol stvaranju Hrvatske države. Dan neovisnosti je jedan od najznačajnijih praznika. Obilježavamo trenutak kada je Hrvatska u potpunosti raskinula sve državno-pravne sveze sa bivšom Jugoslavijom i sve institucije bivše države proglasila nevažećim. Mislim da je i vrijeme da se i u Hrvatskoj sad neke stvari malo drugačije promišljaju i da se malo drugačije promišlja jedan održivi razvoj.
Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća je odana počast poginulim braniteljima koji su dali svoj život za Hrvatsku. Dan neovisnosti obilježava se svake godine 8. listopada od 2001. godine. Mnogi ovaj praznik zamjenjuju s Danom državnosti, a neki jedva čekaju neradni dan pa i ne znaju o kojem je prazniku riječ. Naša Maja Lipovčak-Garvanović provjerila je kako razmišljaju građani Zagreba. 8. listopada 1991. godine Hrvatski sabor donio jednoglasnu odluku o prekidu svih državnopravnih veza s nekadašnjom Federacijom Jugoslavijom. Od 2001. godine 8. listopada u Hrvatskoj se obilježava Dan neovisnosti. Taj dan je neradni dan. Zanima nas, pošto su ulice prazne i nema nikakvog prometa, jer danas se ne radi, znaju li građani što se točno slavi? Dan proglašenje samostalne Hrvatske. Bombardiranje sabora. Pa dan zahvalnosti, tako je. Koji praznik? Domovinska neovisnost, ne? Jel je? Kak se zove? Ne znam, znam da danas smo cijeli dan govore o njemu. Znam, dan nezavisnosti. Dan nezavisnosti. Dan žena. Dan neovisnosti. Dan neovisnosti. Ne znam. Dan zahvalnosti. Naravno, moja domovina, moja Hrvatska. Dan neovisne države Hrvatske. Ima i onih koji smatraju da neradni dan nije dovoljan za ovakav praznik. Na neradni dan bi trebao biti da onda i počasti gradonačelnik na sve. Ako je dan neovisnosti, dan državnosti se slavi. To bi trebalo nešto pokazati na trgu. Dan neovisnosti i Dan državnosti nisu isti praznik. Podsjećamo, 25. lipnja 1991. Hrvatska je postala samostalna i nezavisna država jer je na taj dan Državni sabor donio ustavnu odluku o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske, dok je 8. listopada 1991. samo završena faza postupka razdruživanja Hrvatske u nekadašnjoj Jugoslavenskoj federaciji. Grad Novska puno je novaca namijenio za potpore razvoja malog i srednjeg poduzetništva na svom području. Jedini je grad u Hrvatskoj koji poduzetnicima, početnicima, gejmerima dodjeljuje do 100.000 kuna bespovratnih potpora. No grad pomaže i postojećim poduzetnicima. Sve te mjere doprinose rastu broja malih i srednjih poduzetnika u ovom gradu, a s time se povećava i broj novootvorenih radnih mjesta. Novska je nastavila s dodjelom potpora svojim poduzetnicima. U posljednjem krugu dodijelila je dvije potpore poduzetnicima, početnicima, gejmerima, te 6 potpora postojećim poduzetnicima. Novska poduzetnicima koji otvore tvrtku u poduzetničkom inkubatoru Pismo dodjeljuje bespovratnu potporu od 65.000 kuna, a pomaže i postojeće poduzetnike u njihovim poduzetničkim idejama. S ovom mjerom, uz mjeru Zavoda za zapošljavanje, mi smo zapravo Novsku uzdigli na one ljestvici i svrstali među prva tri grada u Hrvatskoj u kojima je došlo do povećanja obrta i poduzetnika. Prepoznali ste svoju priliku, svoju šansu da poboljšate kvalitetu svojih obrta, da ih bolje reklamirate, da poboljšate svoju financijsku situaciju, ali na taj način da promovirate grad Novsku. Novska je ove godine poduzetnicima, početnicima dodijelila potpore u visini 750.000 kuna. Poduzetnicima, početnicima u sektoru gaming industrije dodijelila je 910.000 kuna, a postojeće poduzetnike pomogla je s gotovo 170.000 kuna. Posebno nas veseli kad ovakve mjere zapravo vi koje ćete koristiti ulažete u svoju ili nadogradnju poduzeća, u sve ono što s čime želite raširiti zapravo svoju uslugu, ali otvarate nova radna mjesta. Novska zaista doživljava jedan procvat u razvoju gospodarstva. Ono što sad Novska nudi nije nikada bilo, ali i u jako malo gradova ima, gotovo nigdje. U ovom krugu potporu grada Novske dobio je gejmer Marko Banjac, koji se već godinama bavi video igrama, a posebno ga veseli novi gejmerski studio koji se gradi u Novskoj. Čini mi se da ta oprema koja će biti u toj zgradi, čini mi se da je nema u krugu od 1000 km, ne?
i baš me veseli otvaranje i što prije korištenje takve opreme. Potporu grada Novske dobila je Snježana Čorak te Darko Fučak. Hvala vam puno na potpori jer smo ograničeni sa nekim sredstvima, a ovo nam je jako puno značilo jer nam olakšava i sam rad. Veliko hvala na podršci jer s time uveliko pomažete da i dalje održimo, čak i unapredimo razinu naše usluge. Ove godine do sada izdvojili smo ovim direktnim poticajnim mjerama preko 1.800.000 kuna, a kako stvari stoje do kraja godine taj će iznos preći 2.000.000 kuna. Na kraju recimo kako je u Novskoj kroz tri gradske mjere poticanja zapošljavanja ove godine otvoreno 45 novih obrta i poduzeća te 47 novih radnih mjesta. Grad Velika Gorica nastoji poboljšati život svojih građana, pa u skladu s time provodi i brojne projekte. No ima i onih projekata čija realizacija još nije započela. Pravi primjer za to je aglomeracija Velika Gorica. Ovu je temu na Gradskom vijeću Velike Gorice otvorio HDZ-ov vijećnik Darko Bekić. Osim ove, bilo je i riječi o drugim gradskim temama. Gradski vijećnici Velike Gorice postavljali su brojna pitanja gradskoj vlasti na aktualnom satu 16. sjednice gradskog vijeća. Mostovog Alana Milana Šemberu zanimala je prijava državnom odvjetništvu oko obnove zgrada na adresi Zagrebačke od broja 122 do broja 128. Gradonačelnik Dražen Barišić opširno je odgovorio na ovo pitanje. Što se tiče prijava općinskom državnom odvjetništvu ovdje u Velikoj Gorici, a tiče se energetske obnove zgrada, nisam tu uspio zapisati koji su kućni brojevi. To treba njih pitati, dakle, to treba vidjeti koja je prijava, ko je podnio prijavu, da li je ona kvalitetna ili nije. Ne mogu ulaziti u meritum, osim što mogu reći da smo kao grad jako zadovoljni sa energetskom obnovom javnih zgrada na području višestambenih javnih zgrada na području našeg grada i da je grad Velika Gorica sasvim sigurno perjanica i u obnovi, energetskoj obnovi zgrada u Hrvatskoj, kao grad koji je u postotku stambenih jedinica, ali zgrada, najviše i najkvalitetnije to napravio. Dakle, preko 20 zgrada sa možda ukupnim troškom od 10 milijuna eura. Naši sugrađani su, nakon što smo proveli legalizaciju, sada su praktično, naravno, i za svoje, ali i za naše, odnosno sa udjelom i sredstva Europske unije, Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, dobili nove stanove, dakle koji su postali tržišno zanimljiviji, njihovi troškovi života će sasvim sigurno biti niži, njihova kvaliteta života će sasvim sigurno biti bolja. HDZ-ovog Darka Bekića zanimao je natječaj za aglomeraciju i početak radova na gradnji kanalizacijskog sustava. Ono što naše sugrađane najviše zanima, kada će krenuti prvi strojevi, odnosno kada će krenuti prvi radovi. A drugo pitanje odnosi se na energetsku obnovu naših osnovnih škola. Vidjeli smo tokom ljetnih mjeseci da su krenule dvije obnove naših škola. Do kuda su radovi došli, škola je počela i da li to možda utječe na funkcioniranje same nastave i gdje su svi ti radovi, u kojoj su fazi završetka. Gradonačelnik je podsjetio kako je ovdje riječ o značajnom projektu vrijednom oko 700 milijuna kuna. Ono što mogu reći da je proveden vrlo složen postupak pregleda i ocjene ponuda i da su krajnje zatraženi ažurirani popratni podaci od ekonomski najpovoljnijih ponuditelja. Oni su dakle dostavljeni i mislim da će sutra nakon što se povjerenstvo sastane u roku nekoliko dana, dakle da će konačno i objaviti svoju odluku o odabiru izvođača, a ta odluka naravno onda ulazi u one rokove Zakona o javnoj nabavi koji čini mi se da su nekakvih 2 tjedna pa onda još nekakvih 5 dana, dakle ukupno možda 20 dana će onda postati i pravomoćne u tom smislu. Iz grada se nadaju da neće biti žalbi jer bi svaka žalba odgodila početak radova, no smatraju da takvog negativnog scenarija ipak neće biti i da će započeti projekt aglomeracija koji će trajati nekoliko godina. Započelo je raspisivanje natječaja za poslove koji će se obavljati u sklopu projekta aglomeracija Kutina. Riječ je o projektu ukupne vrijednosti od gotovo 500 milijuna kuna, od čega su 262 milijuna kuna bespovratna europska sredstva.
To je projekt s kojim će biti izgrađeno 50 km nove vodovodne mreže s 4 crpne stanice, rekonstruirano oko 28 km vodovodne mreže, a bit će izgrađeni i brojni kilometri kanalizacijske mreže, novi pročistač otpadnih voda te novi bunari. Kutina je nakon opsežnih višegodišnjih priprema te nekoliko mijenjanja projekata u travnju ove godine napokon potpisala ugovor za realizaciju vrlo vrijednog projekta poboljšanja vodno-komunalne infrastrukture, aglomeracije Kutina. Kako napreduje taj projekt ukupne vrijednosti gotovo 500 milijuna kuna, zanima brojne građane, ali i gradskog vijećnika Miroslava Šnjarića. Upoznati smo da je to veliki projekt, potrebno je raspisati više natječaja, stoga vas molim povratnu informaciju da li su natječaji pokrenuti, ako jesu, za što su sve raspisani i kakvi su rezultati. Gradonačelnik Kutine Zlatko Babić ističe kako se počelo s natječajima za radove u sklopu tog projekta. Natječaji su u tijeku, neki natječaji su zatvoreni i realizirani, znači oni natječaji koji su preduvjet da bi se pristupilo glavnim natječajima, a to je znači imenovanje tvrtke za zastupanje vidljivosti projekta, za nadzor projekta, za upravljanje projektom i tako dalje. Mislim da su raspisani natječaji za mrežu, znači to je za izradu vodovoda i kanalizacije. Babić je međutim dodao da je prvi natječaj koji se odnosio na konkretne radove pokazao moguće probleme. Prvi natječaj koji je bio, a to je proširenje znači kapaciteta izvorišta vode u Ravniku. Najniža ponuda je bila 20% veća od one planirane. Zbog toga je natječaj poništen, te će se napraviti izmjene troškovnika kako bi nove ponude izvođača radova bile u planiranim novčanim okvirima. Pojasnio je gradonačelnik Babić te je zaključio. Treba znati, imati u vidu da sve ono što će biti iznad planiranih vrijednosti, znači može se desiti da će doći na teret jedinice lokalne samouprave. Ugovor o izvođenju vidljivih radova na izgradnji i zamjeni vodovodne i kanalizacijske mreže, ne bude li žalbi, mogao bi se potpisati do kraja godine, dok bi radovi mogli početi na proljeće 2020. Gradonačelnik Babić podsjetio je što će stanovnici cijelog grada Kutine dobiti projektom aglomeracija Kutina. Realizacijom tog projekta planirana je izgradnja vodovodne mreže, znači i kanalizacijske mreže i izgradnja potpuno novog uređaja za pročišćavanje otpadnih voda i izgradnja novih izvora, odnosno bunara u našem izvorištu Ravnik. Gradonačelnik Babić ponovio je kako je projekt aglomeracija Kutina zasigurno najveći projekt u Kutini još od gradnje Petrokemije, te da je to sigurno najveći komunalni projekt u povijesti grada. Općina Veliki Grđevac jedna je od najuspješnijih turističkih priča na prostoru Bjelovarsko-Bilogorske županije. Isprva poljoprivredna, ta je općina doslovno preko noći, a sve zahvaljujući projektu Vlakom kreacije do bazena imaginacije, postala prepoznatljivo turističko odredište koje iz godine u godinu obara rekorde posjećenosti. Više od 30.000 posjetitelja ovog je ljeta posjetilo sportsko-rekreacijski centar s bazenima u Velikom Grđevcu. Oboren je tako prošlogodišnji rekord, a kako bi turisti i dalje dolazili, ta će općina u suradnji s kulturnim centrom Mato Lovrak nastaviti s turističkim aktivnostima. 11. mjesec kreću nam pripreme za advent na Lovrakovom centru koje svake godine imamo u 12. mjesecu, znači sve okitimo u lijepe lampice i sve. I poslije 12. mjeseca nam kreću glavni upiti i sve organizacije izleta od 4. mjeseca, 5. i 6. pa ponovo otvaranje bazena. Za iduću godinu nešto novo što planiramo je od igara, malo više vikenda, organiziranje svega, vidjet ćemo malo, još je sve na papiru, ali vjerojatno će biti dovršeno do kraja školske godine, to jest do kraja tekuće godine, da vidimo sa planovima šta ćemo ići. 12. mjesec možemo reći da svaki vikend će biti neko događanje, da li u Lovrakovom centru ili u parku tu pred općinom. To kombiniramo zapravo jedan tjedan dolje, jedan ovdje, da ne bi bilo dosadno. I to je prošle godine se prikazalo kao jedna dobra turistička priča, gdje posebno angažiramo se oko uređenja vlaka, vodenice i zajedno sve sa jednim određenim programom koji će biti zabavan i za djecu i za odrasle. Općina Veliki Grđevac omiljeno je izletište školaraca. I to zahvaljujući ponajprije piscu Mati Lovraku. Brojne ekskurzije tako posjećuju Lovrakovu sobu i Lovrakov centar,
a razna sportska natjecanja održavaju se u centru Kukavica. Već su krenule ekskurzije, znači učenika iz cijele Hrvatske, gdje idu u spomen sobu Mate Lovraka, Lovrakov centar Kukavicu, znači to nam vodi kuc Mato Lovrak iz Velikog Grđevca i evo, drago nam je da smo uspjeli, znači te sve skoro ekskurzije koje dolaze i nagovoriti ili usmjeriti i na ručak kod nas, što je jako dobra priča. Sad pokušavamo ih nagovoriti na noćenje, pa da to bude, znači, barem dvodnevni dolazak. Turizam polako preuzima primat u razvoju općine Veliki Grđevac. Sportsko-rekreacijski centar postao je prepoznatljiv diljem Hrvatske. A kako bi se iduće godine oborio rekord posjećenosti, u općini pripremaju projekt njegova proširenja i obogaćivanja ponude. U Sisku je obilježen Svjetski dan cerebralne paralize. Bolest je to od koje boluje oko 5000 osoba u Hrvatskoj, a na području Sisačko-moslavačke županije nalazi se više od 1000 oboljelih od ove bolesti. Članovi udruge osoba s invaliditetom distrofije, cerebralne i dječje paralize i osoba s ostalim tjelesnim invaliditetima grada Siska simbolično su prošetali gradom od središta udruge do sjedišta grada i županije. Teren Dobrenić jedna je od gotovo 1000 osoba u Sisačko-moslavačkoj županiji koja boluje od cerebralne paralize. Aktivnim uključenjem u udruge civilnog društva pokušava se izboriti za prava oboljelih. Cerebralna paraliza nije bolest. Cerebralna paraliza stanje. Budući da nalazimo na problematiku cerebralne paralize kod rehabilitacije, znači osobe s cerebralnom paralizom teško mogu dobiti rehabilitaciju zato što doktori na komisijama tumače da je bolest, da je cerebralna paraliza bolest, a ne stanje. A u biti je stanje zato da osobe s cerebralnom paralizom bi trebali redovito ići na rehabilitaciju, da njihove stanje bude poboljšanje. Važno je redovito pohađati rehabilitacije kako bi život s cerebralnom paralizom bio što lakši. Ako ne ide nakon godinu dana na rehabilitaciju, moje stanje se pogoršava. Znači, preporučavam osobama koje rade u komisijama, na liječničkom povjerenstvu. Znači, kad im dođe osoba s cerebralnom paralizom, po zakonu imamo pravo godišnje 21 dan rehabilitacije radi zdravstvenog stanja. Povodom Svjetskog dana paralize, članovi udruge osoba s invaliditetom distrofije, cerebralne i dječje paralize i osoba s ostalim tjelesnim invaliditetima grada Siska simbolično su prošetali gradom od središta udruge do sjedišta grada i županije. U našem društvu žive osobe koje boluju od ove teške neizlječive bolesti. Na području naše županije 930 je oboljeli od cerebralne paralize. Sisačko-moslavačka županija ostvaruje dobru suradnju s udrugama s područja zdravstva, socijalne skrbi. Ostvarujemo jako dobru suradnju sa organizatorom današnjeg događaja kojima pomožemo u nekoliko projekata. Sudjelujemo u projektu prijevoza osoba s invaliditetom. Isto tako pomažemo članicama i članove ove udruge da se druže na njihovim manifestacijama. Svojim prigodnim zelenim majicama još su jednom poručili da je cerebralna paraliza stanje, a ne bolest, da imaju pravo biti uključeni u sve sfere javnog i političkog života i da imaju pravo na redovite medicinske rehabilitacije. Došli smo do kraja današnjih vijesti. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Ostanite s nama i pogledajte još vremensku prognozu. Želim vam ugodnu večer.